Osim branitelja i vitezova, uvaženi gosti, Pločanke i Pločani, gospodine Župane, generale Rukavina, gospodine Krstičeviću. Na ovaj veliki dan koji Hrvatska pamti i pamtit će ga i što vrijeme više bude prolazilo, gledat ću ga u stvari sa sve više sa jednim pozitivnim čuđenjem, kako je to u stvari uopće bilo moguće. Jer bilo je ratova i bilo je ekscesnih situacija u kojima su se ljudi praktički iz potpuno civilnih života prebacivali u košmar rata i u jezu neizvjesnosti, ali kad gledate danas ili zadnjih 70-80 godina od Drugog svjetskog rata, onda Evropljani od Finske do Grčke, od Portugala do Poljske, nijedna generacija nema takvo iskustvo kako ste imali vi. Nijedna država se nije našla u takvom vihoru i takvom metežu kakvom se našla Hrvatska, bez ičije pomoći, bez naoružanja, bez prava da ga kupuje, bez mogućnosti da ga nabavi po normalnoj cijeni. Sve to skupa je neponovljivo, istovremeno i grozno i prekrasno iskustvo, koje nema ni jedna druga politička nacija na ovom kontinentu, kojem pripadamo, u kojem živimo i u kojem smo jedna od članica Europske unije. Isplatilo boriti, ali vrlo često slušam šta su naši branitelji željeli i kako su Hrvatsku imali pred očima. I mislim si vjerojatno u tom strahu i metežu da nisu previše razmišljali o tome što žele za 10 ili 20 godina i da nisu imali nikakve grand planove, nego da su naprosto iz osjećaja dužnosti, grče u želucu i obuzeti strahom za vlastiti život, što je najnormalnija i najtipičnija ljudska reakcija, išli naprijed. Tog dana, 1991. godine, išao je naprijed i gospodin Vrdoljak, koji je nažalost poginuo u toj borbi, ovdje je danas njegova udovica i nju pozdravljam. To je iskustvo koje moramo ponavljati i kažem, što vrijeme više prolazi, to sve skupa djeluje nevjerojatnije. U aktualnom vremenu stvari prolaze, gledaš ih i čini ti se nekako normalno. Ne stigneš se na njih ni navić kao promatrač. Ali danas, kad se sve stavi na stol, kad se pogleda kako je to bilo vrijeme, kakav je bio odnos međunarodne zajednice prema nama, šta smo dobijali, koliko je trebalo da nas priznaju, ko nas je priznao, kada je ko s nama stupio u diplomatske odnose, koliko je trajalo maltretiranje po Haškom tribunalu nakon pobjede Hrvatske 1995. godine, tek 2012. godine su hrvatski generali, a nekoliko godina kasnije sa manjim uspjehom, nažalost, i hrvatski političari i dužnosnici iz Bosne i Hercegovine završili tu priču, neki od njih su, nažalost, i dalje u zatvorima, a neki su slobodni. To je također bila pomoć Hrvatskoj od nekih naših saveznika. Ili možda baš i nije bila. No, neću na mračne teme, hoću na vedrije, ja ne mogu govoriti kao gospodin povjesničar i uvodničar koji je dao jedan uvod, ritam, prosede o tome što se događalo, jer sam o tome slušao u stvari na televiziji, nisam svjedok, nisam sudionik i od Petra Šimca osobno, koji je prijatelj naše obitelji, bio cjeloživotni i gimnazijski prijatelj mog oca, ali Petar Šimac je sudionik pa je subjektivan. Jer smo subjektivni, misli da su posebna i jedinstvena. Većinom smo svi tu negdje u nekom prosjeku. Većinom se ne vidimo realno. Ali kada je u pitanju Hrvatska kao zajednica ljudi s prošlošću i zajedničkom budućnošću, mi po ovom iskustvu jesmo jedinstveni. Nemaju li ni Grci, ni Portugalci, ni Finci, nitko. Držite se zajedno, nemojte da vas detalji dijele, budimo domovini vjerni i zdravi i veseli bili. Predsjedniku Republike Hrvatske Zoranu Milanoviću na lijepim riječima, lijepom obraćanju. A vas, cijenjene dame i gospodo, dragi prijatelji, ovom prilikom želimo upoznati da je i ove godine grad